Dobro večer, 4:30 ujutro. Vi gledate Prime Time i to 299. epizodu predjubilarnu. Kao Lakademonjani bez Leonide. Ovaj tjedan bilo je svega, ali najmanje svega. No, ipak se nađe nešto novo. Prošli put sam vas pitao, radite li za mafiju? Perete li novce za mafiju? Pere li vaša firma, ako radi za nekog drugoga? Pere li on novce nekoj mafiji? I znam, ima tu plejada opcija oko toga kako se pere rublje, pan ili ti pošalica, igra riječi, koju samo mi možemo razumjeti. Što znaju Amerikanci i zapadni komičari kako se pere rublje? Njima to ništa nije jasno. Isto kao što kod njih auti koji ne voze na plin, voze na gas, a kod nas šefovi carina koji kradu ulje nisu ulješure koje napadaju zemlje zbog nafte. I nekako mi je žao da to propuštamo. Tako da, jel se kod vas pere rublje? Nosite li vi gaća na štapu? Evo, hrvatski hoteli po Istri već su neko vrijeme mjesto gdje se pere rublje, a čak se zna i bijeliti hotel, recimo Palazzo u Poreču, ne od rublja koliko od međunarodne trgovine kokainom. Gospodin Osmani, tražena je roba u gradu, traženija od njegove vlastite robe. I sad želiš vanjskog investitora, drago ti je da se obnavljaju hoteli po Istri, nije bitno što možda gospodinu to služi za pranje kokainskog novca, pa bolje nego da se baci taj novac. Da ne trune kao što je Escobaru. U Puli se koalicija koju čine te dvije stranke i nezavisna lista gradonačelnika Filipa Zoričića raspala. Kako je Zoričić poručio, ostaju sami i služit će građanima kako su i obećali, a svi ostali neka podržavaju ili budu protiv odluka u gradskom vijeću. U vladajućoj koaliciji Možemo se nije slagalo s projektima koji bi se trebali graditi na području šetališta Lungomara. Krećemo lokalno da bi razmišljali geopolitički. Vladajuća većina u Puli se raspada, a dolazi nam Putin. Pa zar je sad pravo vrijeme da se ne držimo skupa? Većina se raspada jer se ne mogu dogovoriti oko toga što će i kako će se graditi i preuređivati. I nije dobro kad se ljudi ne mogu dogovoriti, ali pogotovo mi je žao Istre, prepune mafijaškog novca iz cijelog svijeta i sad oni to moraju prati kao da su neke rimske pralje, popišani, amonijakom održavaju zube bijelima. Googlajte to, oj sljednici latina, dok tipkate tim uriniranim slojima po tastaturi. Ja samo želim reći da je meni žao gradonačelnika Pule kad se nudi sva ta krasna mafija da se izgradi ovo, obnovi ono i misliš si pa fino, ne građani dobiju nešto novo, ali nikad ne znaš kad će Europol uništiti sezonu. I sad ta nevjerna većina, nemojte se uopće uzoravati zbog njih. Vi samo osnujte udrugu hashtag vladajuća većina Pula, pa vam nitko drugi ne treba da vladate. Ni policija, ni sud. Građanima Pule treba pomoć. Humanitarna pomoć. I da slušaš štrebere, nikad se ništa neće napraviti. Vidite kako se u Zagrebu divno napravila jedna rupa u Savu, 1000 stupića i 2 fontane i dovoljno da je naš Ilustrissimus bio na vlasti 20 godina. Tako da udruženi humanitarni poduhvat i samo prat zube po rimski. Bolje raditi krivo nego ne raditi. Zaredale su se danas reakcije na popis imena zaposlenika u Zagrebačkom holdingu koji je završio u medijima, a koji bi trebali dobiti otkaz. Prema pisanju Jutarnjeg lista na popisu je više stotina zaposlenih, među kojima su i nekadašnji direktori svi bliski bivšem gradonačelniku Milanu Bandiću. I dok se preko medija najavljuju tužbe onih koji su se našli na popisu, iz holdinga zasad ne žele ništa komentirati uz napomenu kako se višak radnika provodi sukladno Zakonu o radu. Zakon o radu? Kakav zakon o radu? Pa nije krv pravna stečevina. Kako je to fair da se zapošljavalo ljude preko veze, plave krvi, plave kuverte, lijepih listova, lažnih diploma stomatologije, po separejima gutača amfetamina, stageano u backstage-u izbora za mis na beku, ispričavam se za pozorje. Jeste primijetili od kada je krenula denacifikacija kako nitko više ne ispravlja gramatiku? I sad bi se trebao kao slušati zakon. Stotine ljudi maknuti s posla. Možda i ukinuti čak dio posla. Došla u holding kultura otkazivanja. Prvo ste cancelali J.K. Rowling, pa ste cancelali Putina, a sad cancelate uhljebe u holdingu. Pa zar vas nije sramota? Mene je sramota. Zagreb je uvijek slovio za grad otvorenih računa, gdje nije bitno otkud ste, što ste, dok ste god u stranci, uvijek vas čeka posao. I sad woke vojska želi maknuti naše konzervativne vrijednosti. E pa ne može. Smatramo da je situacija u Zagrebačkom holdingu alarmantna, smatramo da se tamo ne radi o nikakvom restrukturiranju, već čistom političkom revanšizmu, svemu onome o čemu se govorilo nekada
da se neće raditi, a sada se upravo radi. Čisti politički revanšizam. Vama nije čudno da će od 1000 ljudi koji će dobiti otkaz u Zagrebačkom holdingu, baš 1000 njih biti članovi HDZ-a. Nije vam čudno kako nitko ne daje otkaze 1000 visoko obrazovanih, nezavisnih stručnjaka koji su dobili poslove na javnim natječajima, ne? Nego baš eto sve te 1000 ljudi koji će dobiti otkaz do kraja mandata će baš biti iz HDZ-a. Nije vam čudno kad farmer obrađuje njivu i baš se korov samo miče. Kao fol cilj je omogućiti da njiva prodiše, ali baš se korov čupa. Tako da ne znamo bolje, rekli bi da u biti farmerima uopće nije cilj išta uzgojiti, koliko im je očigledno želja samo korov micat. Ali to je zato jer oni patološki mrze korov. Zato jesu seljaci. To je ta iracionalna mržnja, neprirodno ponašanje zapravo. Opasno za sve članove HDZ-a zaposlene po gradskim i državnim institucijama. Nova gradska uprava pokazala je svoje pravo, ideološko, retrogradno, regresivno, sektaško lice. Herman, ili ti na hrvatski gospodin čovjek, kaže da se radi o revanšizmu. Zato jer se cilja HDZ-ovce i ove Bandićeve stranačke mahune. Ali ajde da je bar revanšizam koji nas gura napred. Ne, ovo je retrogradno kao Merkur, regresivno kao porez, sektaško ponašanje. Ovo je korak nazad za cijeli grad. Jer su svi ti ljudi, svi ti članovi HDZ-a i članovi stranke Mrtvi Bandić 356 radili divan posao i ovo će uzrokovati nazadovanje grada. I to je ideologija. Ideološko sektaško ponašanje. Sad napokon su pokazali što žele. Skrivali su to kao zmija noge. Govorili su da se nikad nijedan HDZ-ovac neće maknuti s nepostojećeg posla za kojeg nema kvalifikacije, pošto se funkcionalni gangli broje. I sad ovako mučki, još dok je kriza, pa ako zaposleni nečaci i priležnici ne mogu računati na šminkerske poslove, kao što bi rekao naš raspadajući gradonačelnik, pa u kakvu sektašku politiku mi srljamo? Iskreno, meni je drago kad vidim koliko je Herman, odnosno gospodin čovjek, nesvjestan da je borba za njihove stranačke uhljebe druga najgluplja stvar u HDZ-u ovaj tjedan. Prva najgluplja stvar je ovaj D. Filipović koji stoji pokraj njega. Čovjek je toliko tup da bi mogao uskoro postati ministara. Kako stvari stoje, uskoro bi mogli dobiti nekoliko slobodnih mjesta. I kako kaže Herman, čisto zbog sektaškog ponašanja. Do mene već mjesecima dolaze neizravne prijetnje i to sve zbog mojih poslovnih odluka na mjestu ministrice regionalnog razvoja i fondova EU. Posljednju od njih, vidim, tu će biti krvi do koljena, prenio mi jedan gospodin kojeg ovom prilikom ne bih imenovala, a koji je u ministarstvu bio u siječnju ove godine. Ok, super. Imamo emisiju. Svaka čast Dorišiću, svaka čast Tomaševiću, pozdrav Puljku i gonjenju njegovog zamjenika, dubok naklon ovim ljudskim oblicima Hermanu i Filipoviću. Ali ništa se ne može mjeriti s vladom njegova veličanstva Andreja Plenkovića. Nikad nisu ministri bili više trash, nikad nije premijer bio toliko neodgovoran. Dakle, drage dame i gospodo, građanke i građani i oni koji se tako osjećaju, imamo predivnu situaciju. Ministrica Tramišak, ministrica regionalnog razvoja i EU fondova tvrdi kako joj se prijeti s krvlju do koljena. Krvlju do koljena. Ministrici. Ja se djeci u parku koja mi vište pod prozorom ne osudim time prijetit. Jer samo naribam svaki dan malo azbesta ispod klupe. Pa ćemo vidjeti. Upornost. Ali da ministrici neko prijeti krvlju do koljena. Pa zar takva osoba ne misli da će robijat godinama? Mi smo zemlja gdje policija hapsi i kad se ne prijeti. A kamoli ovo? Pokvarena jaja kao doček premijeru. Ideja o kojoj je maštao Mladen Čustić početkom godine i podijelio je na Facebooku ne zaslužuje uhićenje niti optužni prijedlog. Poruka je to koja se može iščitati iz nepravomoćne sudske presude Zadarskog suda. Sjećate se kad je policija uhitila čovjeka zbog prijetnji premijeru jer je napisao na internetu da treba Plenkovića dočekati trulim jajima. I sjećate se kako je ministar Božinović rekao nemojmo sad komentirati, pustimo nek prođe proces. I sad je prošao proces. I sud je rekao da policija nije normalna i da nije normalno da se privodi ljude koji kritiziraju vlast. Što znači da je policija protuzakonito privela i prijavila osobu. Naravno, policija to nije mogla znat. Oni su mislili da je to normalno privoditi ljude koji na internetu pišu o jajima. I što će sad Božinović predložiti? Policiji u Hrvatskoj niko ne daje naloge. Ja sad očekujem od policije kad dobije taj otpravak da ga pomno analizira, pogotovo u kontekstu onoga što je bio sadržaj optužnog prijedloga, odnosno prekršajne
prijave. Aha, neka se sad skupe svi policajci i pogledaju tu čudnovitu presudu. Kako mislite da građani imaju pravo kritizirati političare? Ozbiljno, u Europskoj uniji. Ma nemoguće. Mi smo mislili da će presuda biti 100 godina zatvora i da treba polomiti sve kosti lajavim kmetovima. Ali ne možeš vjerovat šta ti je pravosuđe. Bar pravosuđe koje je zbog pritiska javnosti odradilo svoj posao fair. I sad eto, svi imamo pravo govoriti kako premijera i njegove poltrone treba dočekati jajima. Mala pobjeda za malog čovjeka. No ovo sve spominjem kao neki uvod u temu prijetnje visoko pozicioniranim osobama. Premijer nije sam prijavio jajaru. Ne, to je policija na svoju ruku, jer policija čuva vlast. Ova zemlja je puna zelenog kadra. Pa kakav bi to država bili da ljudi mogu prijetiti izvršiocima naše vlasti? Ako je Facebook komentar dovoljan da se privede ljude, možemo samo zamisliti u kakvim će problemima se naći oni koji ministrima prijete s krvi do koljena. Plenković nikad ne pušta da itko napada njegove ministre. Pa čak ni novinari kad im otkriju kleptomanske fetiše. Pa čak ni kad DORH pokuca na vrata. Uvijek je tu premijer da čuva i brani. Pa čak i kad zdrava pamet odluči eutanazirati Kuščevića. To je onda haranga, izmišljotina, salama taktika. Premijer brani svoje ministre kao mama hijena s pseudopenisom. To su isto malo progooglite. Priroda je čudo, a njen najčudniji dio je društvo. Dakle, ja apsolutno nikakvog pojma o tim prijetnjama nisam imao. Meni je ta cijela priča ekstremno bizarna. Dakle, ja ne znam da se ikad dogodilo da je bila neka situacija da neko od članova vlade ima informaciju o tome da mu se prijeti ili posredno ili direktno, ispada na kraju da je posredno, da se to ne deklarira. Da se ne deklarira ministru unutarnjih poslova, barem da se ne deklarira policiji. Pa ja dobivam prijetnje na dnevnoj bazi. I točno postoji procedura kako se to radi. Ekstremno bizarna priča, kaže premijer. Ministrica tvrdi kako joj se prijeti, a premijer tvrdi kako je to bizarno. Bizarno zato jer ona to nije prijavila ni njemu, ni ministru policije, ni policiji. A svi znamo da kad se premijeru prijeti svaki dan, tipa jajima, netko to očigledno prijavljuje. Ili se premijeru svaki dan prijeti s krvi do koljena isto, i što, nitko nije uhićen, priveden, dok se sve teško naoružane jajare hiti, policija nema vremena loviti one koji prijete s krvi do koljena. I ne samo da je premijeru bizarno to što ministrica nije mjesecima prijavila takve prijetnje, bizarno mu je to da ih je uopće i dobila. Pa tko je ona da dobije prijetnje krvlju, dok on, premijer, samo dobiva prijetnje jajima? Prema tome, jedna vrlo čudna, neobična situacija. Sam pozvao ministricu Tramišak u utorak, nakon što sam iz medija shvatio da uopće postoji nekakav takav scenarij u kojem se insinuiralo da je čak moj savjetnik, a i njen savjetnik, jer Zvone Savić je njen savjetnik, da je on bio neko ko vršio neki pritisak. Mislim, to su takve nebuloze da je meni to bilo bizarno čitati, a kasnije kad sam ispitao i razgovarao s njim i s njom, s njim je sve jasno, s njom mi baš nije jasno kako se to moglo dogoditi. Premijer kaže, čudno, neobično, nebulozno, bizarno. Premijer je razgovarao s ministricom i još mi nije jasno što se točno dogodilo, ali je vidno iziritiran premijer. Moglo bi se reći da misli kako ministrica laže. Laže o tome da joj se prijeti krvi do koljena. Nitko joj ne prijeti, pogotovo ne neki ljudi bliski stranci ili ne daj Bože savjetnici koji su uz premijera. Radi se o nekoj čudnoj, neobičnoj, nebuloznoj i bizarnoj ženi koja je pitaj Boga kako postala ministrica. Plenkoviću uopće nije jasno. Pa tko su ti ljudi u vladi? Tako da nije dobro. Da li to vaš odnos? Pa razgovarat ćemo, ovo u svakom slučaju nije dobro. Ima li povjerenje vaše još uvijek? Ovo svakako nije dobro. Ne pridonosi normalnom povjerenju. Ja sam prvo išao vidio da vidim da li mogu pomoći ako je neko prijeti. To je bio moj prvi refleks. Pa ovo drugo ćemo vidjeti. Jer to znači mogućnost njene smjene? Nismo još tome razmišljali, ali moramo u stvari razjasniti. Ovo ovako ne može ostati. Ovo je jedna od najbizarnijih situacija koja uopće ne znam da li se ikad ikome dogodila i sigurno neće ostati samo na ovome. Ovo je jedna od najbizarnijih situacija koja se ikome ikad dogodila. Ozbiljno. Netko iz HDZ-a tvrdi da postoji urota koja je usmjerena protiv njega
je vama najbizarnija situacija koja se ikome ikad dogodila. To nije ni najbizarnija situacija u kojoj je netko na visokoj poziciji u HDZ-u tvrdio da postoji uvreda protiv njega, a kamoli najbizarnija situacija ikada ikome. Tuđmanu su se priviđali raznobojni vragovi. Sanader je otišao prije kraja mandata kako ne bi ugrozio granični spor sa Slovenijom. A Plenković priča o nekim salama, urotama i tajming podmetanjima DORH-a. I najbizarnije je kad ministrica kaže da su joj prijetili. No nešto tu je bizarno, moram priznati. I do sad ste možda načuli nešto o nekakvim prijetnjama i o čem se radi, ali ne znate ni tko, ni kako, ni zašto, ni što. Korupcijsko-nasilnički edging provodim nad vama. Tako da idemo svršiti s uvodom i vidjeti što se zapravo dogodilo. Kasnije se pojavljuju prijetnje, ona je jučer te prijetnje službeno i prijavila, sada ćemo je pitati otkad te prijetnje traju. Ministrica, prvo dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Dakle, od kada vi točno dobivate prijetnje? Kada govorimo o ovim porukama koje su dolazile do mene u obliku prijetnji, to se događalo od kraja ljeta, odnosno od kraja kolovoza, početak rujna prošle godine. Zašto je razgovor u nekom kutu neke zgrade, kao da idete pušiti pod velikim odborom? To je bizarno. Dakle, ok, i prijetnje dolaze od ljeta i tek su prije neki dan prijavljene. Ok, mi smo sad generacija koja se uči da trebamo vjerovati ljudima kad kažu da im netko prijeti, da ih neko maltretira, pogotovo ženama. I uzmimo da vam posve vjerujemo, ministrice. Unatoč tome što dajete intervjue skrivene blizu nekih stražnjih vrata. Idemo dalje. Koja je bila najstrašnija prijetnja? Ako mislite na rečenicu bit će krvi do koljena, tu rečenicu sam čula u siječnju ove godine. Tako da jednostavno nisam imala nekako na neki način uopće razloga razmišljati o tome da bi išla prema policiji, prijavljivala ili bilo koga drugoga obavještavala, iz razloga jednostavno što je to dolazilo preko osoba koje su obavljale nekakve poslove u ministarstvu, koje su dobro namjerno prenosile takve komentare. Šta? Netko vam je poručio da će biti krvi do koljena i to vam je netko od kolega iz ministarstva dobronamjerno prenio. Je to bilo kao, hej, čuo sam neke čudne ljude tamo u mračnoj ulici dok sam se skrivao iza smeća da su rekli kako će biti krvi do koljena i to tvoje krvi. Do njihovih koljena, zaključujem. I sad ti to dobronamjerno prenosim. Ok, to rade kolege šta u ministarstvu. Dobronamjerno prenose prijetnje nasiljem. I nisu vidjeli tko je to rekao. I nisu znali zašto je to neko rekao. I vi niste pitali. I niste prijavili. Zato jer vam, eto, nije ciga doletjela u glavu, nego samo kroz prozor. Niste željeli da stvarate neugodnu situaciju kolegama koji bi onda trebali razgovarati s policijom, odgovarati na neka pitanja i onda bi oni pitali otkud vama te informacije, da će netko napast ministricu. Pa znam, mislim, mi na poslu imamo iste probleme. Ja me svako malo upuca u nogu. Kao to je upozorenje. A meni neugodno zbog toga zvati policiju. Šta ću njega u to miješati? Tako, to je tako, treba čuvati kolege. Ali zašto niste sami otišli na policiju? Zašto ste tek jučer te prijetnje prijavili policiji ako one već mjesecima dolaze do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije je odgovorno za sustav upravljanja i kontrole fondovima. Samim time i za informacijski sustav u ministarstvu. Ja sam smatrala, naravno kada sam preuzela dužnost ministrice, da je to moja i osobna obveza, odgovornost i dužnost raditi na tom sustavu. Nisam shvaćala u tom trenutku kada su počele dolaziti nekakve poruke da bih trebala se zastrašiti, da bih trebala biti promijeniti svoju politiku rada u ministarstvu. Ono što mi je bilo važno je da sustav funkcionira, da radi, da bude zaštićen sigurnosnim protokolima jer je vrlo važan i bitan za povlačenje sredstava iz fondova Europske unije. Šta? Meni ništa nije jasno. I ne samo zbog kamermana koji snima ovaj razgovor kao da je neka akcijska scena, šta svi cupkaju okolo, kao da će svako malo ulet policija i uhapsiti iza nekog za špijunažu. Ovo je zaista bizarno, ali samo malo, nije mi baš posve jasno. Ministrica nije prijavila policiji zato jer je ministarstvo zaduženo za sustav povlačenja fondova Europske unije i ona se nije dala zastrašiti da mijenja svoju politiku oko toga kako se sustav koristi. Ministrici je bilo važno da sustav radi i da bude zaštićen. Kakve to veze ima jedno s drugim? Ministrica je dobila posao. Ministrica radi svoj posao. I tvrde je zbog tog posla mjesecima dobivala prijetnje, ali nije ih prijavila zato jer je radila svoj posao.
Ok, recimo da ih je ignorirala jer nije smatrala da su stvarne ili ozbiljne. Bar mislim da je to objašnjenje, jer ovo njezino objašnjenje ne objašnjava zašto ne prijaviš policiji kad ti netko prijeti krvi do koljena. I to da ti ljudi iz ministarstva, kolege, to prenose. Nije to malo uznemirujuće za sve? Je li riječ uvijek o istoj osobi koja je prenosila te prijetnje ili su možda dolazile, ili je bila riječ o tome da je više osoba dolazilo i prenosilo vam prijetnje? Nekoliko osoba je dolazilo do ministarstva. Nažalost, iz tog razloga se očito ta priča i proširila. Ja kažem evo, neki dan dok to nije izašlo van u javnosti, ja nisam niti smatrala, niti osjećala potrebu da ja takve stvari prenosim policiji. Tako da nisam nikoga informirala prije o tome. Samo sekundu. Kakvo je ovo ludilo? Prvo, jer se to novinarka i ministrica akcijski usred pitanja zamenile za mjesta? Zašto? Što se pokušava stvoriti neki osjećaj napetosti? Ozbiljno, nije dovoljno to da ministrici netko prijeti s krvi do koljena, nego ajmo napraviti shaky cam, akciju, vrtit se, okretat, šta, samo fali neki lens flare. Bizarno. Tko je osmislio tu koreografiju? Ministrica ne djeluje baš zbunjeno, kao da je znala da će biti akcija u intervjuu. I drugo, što je još luđe, ministrica kaže da je nekoliko osoba dolazilo do ministarstva dobronamjerno prenositi poruke o krvi do koljena. I onda zbog toga, jer je sve više i više ljudi prenosilo prijetnje, se priča proširila, nažalost. Nažalost, nisu problemi prijetnje, nego se priča proširila. I izašla u javnost. U javnosti je izašlo da se ministrici prijeti i tek onda je ona prijavila policiji. Kad je, nažalost, to javno izašlo. Ministrica kaže da nije osjećala da takve stvari treba prijaviti policiji. I sam dobro ovo sve polovio. Zaključujem da ministrica nije osjećala da treba i premijeru išta reći. Jeste li o svemu obavijestili premijera Andreja Plenkovića? Nisam. Ponavljam, upravo iz razloga što Ministarstvo regionalnog razvoja je nadležno i zaduženo za upravljanje fondovima i informacijskim sustavom i to je bila isključivo moja odgovornost i moja obveza kako i na koji način će ministarstvo funkcionirati. Iz tog razloga nisam niti htjela ništa govoriti premijeru, nije ništa dolazilo do vlade, niti je vlada bilo kakvu odluku o tome trebala donositi. Samo malo. Zvučite kao totalna luđakinja, ministrice. Pitanje je zašto ništa niste rekli premijeru o tome da vam sve veći i veći broj ljudi prenosi prijetnje kako će biti krvi, a vaš odgovor je, citiram, iz razloga što Ministarstvo regionalnog razvoja je nadležno i zaduženo za upravljanje fondovima i informacijskim sustavom i to je bila isključivo moja odgovornost i moja obveza kako i na koji način će ministarstvo funkcionirati i iz tog razloga nisam htjela ništa govoriti premijeru, nije ništa dolazilo do vlade, niti je vlada bilo kakvu odluku trebala donositi. Ok, sam ja lud, možda sam ja lud, zato i radimo ovu emisiju, kako bi samo detektirali, jel sam ja lud. I zato nas gleda 1000 ljudi i nek oni meni kažu, jel ovaj odgovor ima ikakvog smisla? Zamislimo da recimo pitamo ministra Butkovića, zašto nije prijavio da mu prijeti kako će mu noge polomiti, a on odgovara da nije prijavio zato jer je on odgovoran za Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Kakve veze imaš što si ti odgovorna za svoj posao s time da ti netko prijeti? Pa ti misliš da je u radnom opisu to da ti se prijeti i da ti nećeš raditi dobro svoj posao ako prijaviš? Ovo zvuči kao da je tvoj posao ne prijaviti. Kad novinarka pita zašto nisi prijavila, odgovor ministrice je zato jer sam radila svoj posao. A posao je što? Ne prijavljivati. Tko je tu lud? Jer mogla je ministrica reći da se nije bojala, da nije vjerovala da su stvarne prijetnje, da svi dobivaju stalno prijetnje, da je to dio posla. Ali ne, ona ih je ozbiljno shvatila, ali je bila odgovorna za server, infrastrukturu, fondove. Šta je pokušavala reći da već tu postoji problem? Ali zašto jedno isključuje drugo? Zar se ne može raditi svoj posao i prijaviti policiji? Osjećate li se vi ugroženo, posebno nakon ove zadnje prijetnje da će biti krvi do koljena? Nije bilo sigurno ugodno, međutim to mene nije pokolebalo upravo u onom poslu kojeg radim u ministarstvu, a to je da radimo intenzivno na maksimalnom iskorištenju fondova, na programiranju, završetku procesa sa Europskom komisijom, a sve u svrhe kako bi ovih 25 milijardi eura maksimalno Hrvatska iskoristila za svoj razvoj. 25 milijardi europskog novca. Tko zna, možda je stvarno u opisu posla ministra eurofondova da mu stalno prijete. Njegova moć je ogromna. Milijuni kuna se stalno vrte,
stotine, recimo, jedan projekt za koji je teško dokazati koliko je zaista potreban ili skup. I toliko puno novca privuče puno morskih pasa koji nanjuše krvi u vodi. Vodi koja je do koljena, ali ide prema grlu. Jer onda možemo zaključiti da bi netko imao motiv prijetiti ministrici i da razlog zašto ministrica to nije prijavila policiji ili premijeru nije taj što se nije bojala ili zato jer je samo radila svoj posao, nego upravo zato što se bojala i zato jer nije radila svoj posao. Potvrdili ste da ste rekli osobi koja vam je prenijela prijetnje da ćete potražiti politički azil u Briselu. Što to točno znači? Malo je to izvučeno iz nekakvog konteksta. Ja ne planiram otići van Hrvatske države. U nekim trenucima možda i u afektu nešto reagirate ili izgovorite, međutim o tome nema govora. Ja ništa nisam komunicirala prema Briselu o tome, tako da je to malo izvučeno iz nekakve rečenice iz konteksta. Dobro, znači to je u trenutku tog afekta bez nekog dubljeg značaja šire poruke, jer je ispalo da zapravo kao nemate povjerenje u naše institucije, našu vladu, pa se zato spominjao taj azil. Kažem, nisam se niti obraćala institucijama iz razloga što sam smatrala da trebam ignorirati te prijetnje, nastaviti raditi svoj posao u ministarstvu, na svemu onome čemu radimo. I to je trajalo neko vrijeme, nekoliko mjeseci, a jednostavno nisam imala potrebu, niti sam imala taj osjećaj da bi ja trebala dalje širiti priču. Međutim, priča je nekako došla do medija, proširila se, nažalost, i ja je nisam mogla demantirati. Ministrica nije ništa komunicirala prema Briselu. Ozbiljno. Dakle, niste se javili u Briselu i tražili politički azil. Evo, nek se premijer ne ljuti previše. Ministrica je samo u afektu rekla da će tražiti politički azil u Briselu. Politički azil, znate, to je ona stvar koju tražite kad tvrdite da vam je život ugrožen zato jer u vašoj državi ne rade normalno državne institucije. Ok, sad je malo jasnija situacija. Ministrica je prije mislila da ima smisla otići u politički azil u Brisel, nego u hrvatskoj policiji ili premijeru prijaviti da dobiva prijetnje smrću. I sad se to ne usudi reći. Sad je samo žao što je javnost morala slušati o tome. Najbolje je bilo da javnost ništa nije znala. I tu smo. Da barem mogu u tišini i privatnosti moje kuće i posla dobivati te prijetnje. Da barem mogu u samom krugu svoje obitelji u miru ih dobivati. A ne da me sad novinari ispituju o tome. Zašto? Jel postoji neki dodatni razlog zašto se nema povjerenja u medije, javnost, državne institucije? Jel bi izlazak u javnost mogao samo stvoriti dodatne probleme? Puno ocjena je da je riječ o ratu klanova unutar HDZ-a, da ste raskinuli ugovor sa tvrtkom Omega Software, posao dodijelili FINA-i, a potom FINA tvrtki Gauss baš iz Osijeka. Ima li tu neke povezanosti između vas i te tvrtke iz Osijeka? Ima li to veze sa ratom klanova unutar HDZ-a? Te nekakve informacije i upite sam ja dobivala već ranije od medija. Ono što je važno da je zapravo tvrtka Omega Software održavala sustav fondova i nadograđivala ga kroz period nekoliko godina prije mog dolaska u ministarstvo. Ugovor kojeg su oni imali je zapravo završavao u srpnju prošle godine, njima je taj ugovor istekao, nakon toga je posao dodijeljen državnoj tvrtki FINA koja je prije toga počela raditi na tom sustavu za plan oporavka i otpornosti. Sama logika stvari je meni nalagala da također ne raspisujemo nikakve nabave koje u tom trenutku su bile indicije da će se javiti samo jedna tvrtka, da ne možemo poštivati načela javne nabave u smislu tržišnog natjecanja, transparentnosti, da FINA može održavati taj sustav i to je bio trenutak kada smo mi potpisali sporazum sa FINom. Ok, znam da je malo komplicirano, ali ništa više od onog kako priča ministrica. Zato idemo to proći na ploči. Ok, jer vama jasno ovo, jer meni iskreno nije jasna ova priča, ali pokušat ću je objasniti, a problem je što će ovo biti na testu. Da, to će biti na testu. Neće na testu biti geopolitika, epidemiologija, ne, ovo će biti na testu. Kad je test, pitate, malo googlajte kad su sljedeći izbori, to je test. Sve u svemu, imamo problem, naime, imamo ovako, imamo ministricu, jel da? I sad ministrica je naslijedila od prošle ministrice ministarstvo. Ovo je Žalac, ministrica Žalac. Koju je, dakle, čopila policija. Tragedija. Sve u svemu, prošla ministrica je dala ugovor, dakle, Omega Software, koji kad je istekao, ova ministrica mu nije produžila. Tvrdivši
Da je to zato jer na natječaj se javila samo Omega Software. To je nešto što prijašnjih godina nije nikome smetalo. Te su Omega Software su dobivali novce za prošli, dakle taj ugovor od gospođe Žalac u nekih 20 milijuna kuna, ne znam pojma šta je bilo. Prije toga još su dobili isto 8 ne znam koliko milijuna kuna. Pa su prije toga još dobili bili od Tolušića isto takve stvari i nikad nije bio problem što su javili samo jedna firma. I sve u svemu kaže ministrica, ali ja sad ne mogu njima dati, ja ću sad dakle dati FINA-i. Sad, a problem je u tome što postoje novinari dokazi da se ovaj put i prijavila druga firma, tako da ova ministrica baš i nije nam, travnica nam nije baš dala najbolji odgovor, da li ovo istina nije. FINA, da li je FINA mogla odraditi sam posao? Što to su EU fondovi serveri, preko kojih se dakle prijavljaju za novce i ne novce, tu će biti milijarde se vrtiti. Dakle, onaj koji će kontrolirati te servere će kontrolirati tok milijarda europskog novca. Dakle, kako se prijaviti, kako se povući, kontrola svega. I sad, FINA je dobila pritiske da se to ipak nekome drugome da. Hint, znate kome. Ali ona daje to jednoj drugoj firmi Gauss. Sad se postavlja pitanje, dakle, čija je to firma i ko tu zarađuje. U isto vrijeme, Omega Software je sada u vlasništvu, dakle, od listopada, ako se ja ne varam, Ensan grupa, to oni imaju i King ICT, sjećate se, od našeg dragog ministra Krstičevića. On dobiva ogromne novce, recimo, od države cijelo vrijeme. Dakle, recimo, Omega Software je dobila od 140 milijuna kuna samo od grada Zagreba dok je Bandić bio na vlasti, tipa 80 milijuna išlo samo za nešto, samo za gradonačelnika, direktno, samo za poslove cijelog online serverstva gradonačelnika. King ICT s druge strane, recimo, dobiva godišnje 3 milijuna kuna da bi čuvao neke tamo servere za poljoprivredu, agencije za poljoprivredu, za fondove, ne znam što. Ti serveri su prije 6 mjeseci gorili. Gorili su serveri, ko vas smeta što gori? Kako su serveri gorili? Zapalilo se nešto. Dakle, sad vi imate situaciju tu, dakle, da imate novce koji se vrte, te milijarde od europskih fondova, koji, dakle, očigledno je poanta u tome da europske institucije prate što se događa, ali te milijarde su preveliki zov. I jako je bitno tko će dobiti te poslove, pa makar se zakon kršio, jer naravno da firme kažu da ništa ne krše zakon, ali eto, DORH sada i nakon što, dakle, OLAF i Europski javni tužitelj propituju što se događa sa ministricom Žalac, propituju, dakle, i ugovore sa Omega Softwareom. Automatski se može propisivati sve što je ministrica nova je potpisivala i naravno da je pod tim onda, pod tom optikom se može gledati što radi FINA. Sve u svemu, mi ovdje imamo jedan ogroman kršluk. Zato sve te milijarde koje Hrvatska dobiva od Europske unije moraju ići kroz neko sito i trešeto. Ovi firmi koje već godinama dobivaju stotine milijuna kuna, da li ima konkurencije na natječaju, nema, ne znamo. I do sada ništa policija i USKOK niti državno odvjetništvo nije sumnjivo našlo. Ništa! Ali eto, odjednom se pojavi malo neki europska policija i eto, krvi do koljena. Tako dajmo trku bazen do koljena. I sad se postavlja pitanje. Ako neće naša policija reagirati za prijetnje, mogao bi reagirati Ured Europskog javnog tužitelja ili OLAF zbog krađe europskih novaca. Prije nekoliko dana Europa je pokrenula istragu protiv bivšeg premijera Češke, Babiša, zbog korupcije vezana s europskim novcem. A prošli tjedan uhićen je bivši premijer Bugarske, Borisov, zbog sumnje da je i on protuzakonito uzimao dio europskog financijskog kolača. Kod nas je već pala prošla ministrica tog resora, Gabrijela Žalac. Iako vam se čini da niste ranije čuli za takva hapšenja, to je zato jer niste. Ured Europskog javnog tužitelja počeo je s radom tek prošle godine. Prvi put da je dano pravo Europskoj instituciji da istražuje i privodi osumnjičene na teritoriju članica. A od 1. lipnja u uredu je registrirano 1340 predmeta, pokrenuto je 430 istraga i potencijalna šteta već dosiže 7 milijardi eura. Ako naša policija neće loviti one koji prijete krvlju do koljena, europske institucije bi mogle loviti one koji su do koljena u ukradenim europskim novcima. Laku noć. Naši dragi gledatelji, ako i dalje želite da ne radimo za iluminate, masone, da ne radimo za hrvatske političke stranke, da ne radimo za bankare, eurobirokrate, Putinove baletane,
Ako sve u svemu očekujete od nas da radimo dobro i dalje, uvijek je dobro da nas svi možda malo financirate, imate dole u opisu Patreon. Vidite, to sve prazni novci, to sve stvaraš poslu. Dakle, to su laži, prazne laži. I zato bih vas molio, sutra je Valentinovo i da li biste htjeli biti vi naš Soros?